Ultra je postao sinonim za najbolji mobitel na tržištu. Pogledali smo što je Samsung ove godine ponudio u svom najboljem modelu za 2021. godinu i koliko je zapravo S21 Ultra dobar. Ono što se najviše promijenilo naspram prethodnog modela S20 Ultra je dizajn i osjećaj držanja u ruci koji je savršen. Korišteni su bolji materijali koji pružaju bolji osjećaj držanja. Sve tipke nalaze se s desne strane kao i kod S21 modela i lako su dostupne ljudima s većim i manjim rukama. Ekran ima 6,8 inča te se zapravo ne razlikuje puno od prošlogodišnjeg ekrana na S20 Ultra. Ove godine imamo adaptivno osvježavanje od 120 Hz koje pruža bolji osjećaj korištenja. Mobitel će automatski prilagoditi odziv zaslona ovisno o tome što radite na njemu, a samim time štedi bateriju. Kad smo već kod baterije, S21 Ultra dolazi s baterijom od čak 5000 mAh koja će vam poslužiti cijeli dan naprednog korištenja, a ako ga i ne napunite do kraja, trebao bi izdržati. Ove godine nema niti proširenja memorije micro SD karticama pa ćete morati odabrati 128, 256 ili 512 GB model ovisno o vašim potrebama. Korištenje Androida 11 kao i igranje igara je pravi užitak. Uz performanse i adaptivno osvježavanje od 120 Hz sve radi bez ikakvih poteškoća. Zato su kamere unaprijeđene u smislu da je dodana zoom kamera od 240 mm u 35 mm formatu. U prijevodu to znači 10 puta optički zoom pri punoj rezoluciji kamere. No uz f4.9 blendu nemojte očekivati vrhunsku oštrinu na punom 10 puta zoomu u uvjetima slabijeg svjetla. Imamo i 100 puta digitalni zoom koji se može iskoristiti samo po danu, ali ostali proizvođači ga i dalje ne nude. S21 Ultra snima 8K video pri 24 sličica u sekundi koji zauzima 600 MB po minuti snimanja, a 5 minuta snimanja zauzima 3 GB memorije. Ukoliko mislite snimati 8K moglo bi vam brzo ponestati memorije, ali zato imate 4K pri 60 sličica u sekundi. Oni koji imaju S20 Ultra nemaju gotovo nikakvu potrebu za kupnjom S21 Ultra, no ako imate na primjer S10 Plus ili S9 Plus, a i dalje želite najbolje od najboljeg, S21 Ultra je pravi odabir.